Dobar dan svima. Gdje god da se nalazite u ovom trenutku. Evo danas malo mojih promišljanja o tijelu. O našem hramu koje nam omogućuje da živimo, da kroz nas teče životna energija. I o tome kako često i sama zaboravim koliko mi je i nam je kao ljudskim bićima to tijelo važno. A kako mu često dajemo premalo pažnje. Evo, probajte se sjetiti zadnji puta kada ste se pomazili, kada ste se svjesno dotaknuli sebe, svoje lice, svoja prsa, svoje tijelo. I kada ste uistinu uživali u tom dodiru i poklonili taj dodir sebi, svome tijelu. Ja to često volim napraviti, to gotovo spada u neku moju dnevnu rutinu i osjećam kako to mome tijelu izuzetno godi. I znam da to godi svakom ljudskom tijelu. Mi smo socijalna bića koja vole dodir i volimo i kad nam taj dodir daje neko nama blizak. Međutim, isto je tako važna ta ljubav i njega sebe. I da taj dodir, taj svjesni, mekani, topli dodir damo sami sebi. Evo, ja sam sad u priličnom jet lagu, jer u odnosu na Arizonu, koja je bila moja zadnja destinacija u Americi, je vremenska razlika 9 sati, tako da idem spavati tek u 3-4 ujutro i ujutro radim, budem se vrlo rano, znači spavam samo nekakva 3 do 4 sata. Me iznenadilo da me danas jedan moj prijatelj pitao, pa dobro, kako umoriš tijelo da zaspe prije? I nisam mu odgovorila, rekla sam mu da meditiram. Sam si se pomislila, pa ne mogu to umorno tijelo još više umoriti. Zapravo mu moram dati zdrave hrane, moram mu dati polaganosti, odmaranja i dati mu vremena da se polako navikne na ovaj ritam, na evropski ritam vremena. Pretpostavljam da će mi trebati jedno tjedan dana i da ću opet onda biti u nekom svom starom ritmu, a do tada lagano, polako i strpljivo ga vraćam u ovu vremensku zonu. Tako da evo, probajte nekako svjesno, pogotovo u ovo proljetno i ljetno vrijeme koje dolazi, dati svom tijelu zdravu hranu, puno voća, puno povrća, što više toga svježeg. Probajte ga svjesno dodirivati. Kada je umorno i kada vam kaže da ga nešto boli, dajte mu da se odmori, jer pogotovo kada smo mladi, kad imamo, 25, 30 godina, možda i 35, ne razmišljamo o tome kako će biti sa 50. I evo, uskoro slavim 50. rođendan. Tako da su sad to već godine kada svome tijelu trebam dati punu pažnju. I vjerujte mi, trebalo mi je godine i godine čišćenja. Zbog toga što sam zanemarivala svoje tijelo kao mlada, da bi ga opet dovela u neku fit i zdravu formu. Pa evo, u ime naših lijepih tijela, pomazimo ih svjesno, dajmo im ljubav i pažnju i neka nas
nose zdravo kroz život. Volim vas, ljubim vas i grlim vas.